Što znači biti emocionalno zreo? Nije to sposobnost da uvijek budemo jaki. Nije ni to da uvijek znamo što osjećamo. Emocionalna zrelost znači dopustiti sebi da osjetimo sve što nosimo u sebi, tugu, ljutnju, strah, zbunjenost, i ne pokušavati ih odmah popraviti, niti sakriti, niti se zbog njih sramiti. Znači stati na trenutak, udahnuti duboko i reći: vidim te, nije mi neugodno što si ovdje. Zrelost nije odsustvo nesigurnosti. To je nježnost prema sebi dok nesigurnost prolazi, dok tuga polako mijenja oblik, dok ljutnja postaje razumijevanje. To je sposobnost držati svoje osjećaje u rukama, nježno, poput svjetiljki koje svijetle u tami, bez da ih gušimo ili bacamo. I kada naučimo to činiti, svijet postaje mirnije mjesto. Ne zato što je lakše, nego zato što smo konačno kod kuće u sebi. Čak i kad je teško, čak kada ništa oko nas nema smisla, čak kada bismo najradije pobjegli. Biti emocionalno zreo znači biti tu za sebe, uvijek. U toj jednostavnoj prisutnosti već je cijeli život dobio novu, tihu težinu.